On je sa svojim ljubimcem ostao do kraja. Kada udomimo ljubimca, moramo biti svjesni činjenice da se radi o biću kojeg prije svega moramo odgojiti. Oni su bespomoćna bića kojima treba pokazati mnoge stvari jer su nesposobni skrbiti za sebe. Moramo ih hraniti, čistiti i paziti, a zauzvrat ćemo dobiti ljubav. Život s dolaskom ljubimca u naš život mijenja se iz korijena. Svaka osoba koja ima ljubimca reći će vam da joj se život promijenio na bolji otkako je vrata svog doma otvorila tom slatkom čupavcu. No moramo biti svjesni toga da i oni stari razbolijevaju i na posljedku umiru, a gubitak nas jako pogađa. Mnogi ljudi odbace ljubimce kada postanu stari. Tada se pitamo kako su to mogli učiniti prijatelju koji je uz njih bio čitavog svog života. No ovaj čovjek nije jedan od njih. On je sa svojim ljubimcem ostao do kraja. Iako je njegov husky uginuo prije nekoliko godina, ovaj video ljudi ne prestaju gledati i komentirati. Pitate se, zašto? Zato što je u njemu na najljepši način prikazana ljubav i odanost. Njegov pas je bio star, bolestan i nepokretan, a on mu je odlučio pomoći kako god zna. Shvatio je da u vodi ne osjeća pritisak koji osjeća kada je na tlu, pa svakoga dana satima s njim pliva u bazenu. Pogledajte video u nastavku te ga podijelite sa prijateljima u znak podrške kanalu. Ako vam se svidio video i naš rad, pretplatite se na naš kanal te uključite zvonce kako bi dobili obavijest kada izbacim novi naredni video. Do narednog puta, srdačan pozdrav za sve. Preuzeto sa stranice www.noviživot.net.